Poštovani gledatelji, gledate vijesti televizije Jadran. Danas smo za vas izdvojili. Tomo Medved kandidat je za ministra branitelja kojeg će predsjednik Vlade Republike Hrvatske predložiti Hrvatskom saboru. Orešković najavio kako će srezati parafiskalne namete za 330 milijuna kuna. U tijeku su radovi na izgradnji vanjskih vezova u splitskoj trajektnoj luci. Župan Zlatko Ževrnja upriličio primopredaju 8 vozila hitne medicinske pomoći Županijskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Tomo Medved kandidat je za ministra branitelja kojeg će predsjednik Vlade Republike Hrvatske Tihomir Orešković predložiti Hrvatskom saboru. Iako se spekuliralo s njegovim imenom, Medved je to i službeno postao nakon što je pred novinare jučer iza 16 sati izašao Orešković, potvrdivši da je Medved izbor koji će biti predložen saboru na izglasavanje. Istražili smo i što građani misle o novom kandidatu, najizglednijem ministru branitelja. Imamo ministra branitelja. A on je Tomo Medved. Za ministra ga je predložio HDZ, a predsjednik je Udruge veterana Tigrova. Dragovoljno se u studenome 1990. javio u postrojbu jedinice za posebne namjene MUP-a Rakitje. 1991. postavljen je na dužnost zapovjednika voda u drugoj bojni prve gardijske brigade, pa zatim i zapovjednika satnije. Nakon Domovinskog rata obnašao je visoke dužnosti u sastavu oružanih snaga, a u srpnju 2006. godine preuzima dužnost savjetnika načelnika glavnog stožera oružanih snaga za kopnenu vojsku. Završio je zapovjedno stožernu školu Blago Zadro i ratnu školu Ban Josip Jelačić. U čin brigadnog generala promaknut je 2009. godine. Odlikovan je nizom najviših državnih odličja poput reda kneza Domagoja s ogrlicom. Član je HDZ-a i aktivno je sudjelovao u prosvjedima u Savskoj ulici u Zagrebu. Zbog svega navedenog Orešković je istaknuo. Imao reći da mi je čast da imao branitelja od ovakve kalabre dio ove naše vlade i da smo pričali tu partneri. Mislim da smo upoznali, sam se malo prošli tjedan kad sam imao priliku se upoznao se sa udrugima, ali od ove vlade gospodin Medved će imati 100% podršku. Tomo Medved zahvalio je premijeru Oreškoviću i Domoljubnoj koaliciji koja ga je i predložila za budućeg ministra, prepoznavši ga kao osobu koja je spremna preuzeti tu iznimno zahtjevnu dužnost u hrvatskoj vladi. Istaknuo je kako je cijeli svoj život posvetio domovini te kako će sve svoje iskustvo koje je stekao usmjeriti u rad Ministarstva branitelja kako bi otvorili novo poglavlje u radu hrvatskih branitelja. Vama je poznato da je niz određenih statusnih i drugih prava hrvatskih branitelja disperzirano u niz drugih ministarstava i stoga će jedna od prvih koraka nakon okupljanja tima biti prijedlog jedinstvenog zakona o hrvatskim braniteljima. Za početak nužno je formiranje snažnog tima, postavljanje organizacije rada na način da može odgovoriti svim izazovima. Jedno od osnovnih pitanja je poslati poruku hrvatskim braniteljima, stradalnicima Domovinskog rata, poruku poštovanja, poruku sigurnosti da njihov doprinos i njihova žrtva u Domovinskom ratu nisu zaboravljeni i da će i ministarstvo u svome radu biti dostupno, da će u njemu imati sugovornika te da će kroz organizaciju rada u ministarstvu moći sudjelovati u kreiranju politike vođenja i upravljanja tog ministarstva, dodao je Medved. Orešković je na upit novinara komentirao i odugovlačenje u izboru novog ministra. Možda sam malo, ću neki reći da sam bio malo spor, ali bitno da sam se upoznao sa par kandidatima i mogu reći da smo, evo, da smo izabrali najkvalitetniju osobu, ja bih rekao, i tu nije možda vezak i gospodin iz HDZ-a, nego kvalitetu koji gospodin Medved ima. Upitali smo građane slažu li se sa premijerom. Je li Medved uistinu najbolji izbor za ministra? Ja ga slabo znam, ali nadam se da će čini dobro za branitelje. Bar nas koji smo mi socijalni slučajevi, bar nekakav bolji status da imamo s ove godine. A ko bi po vama bio dobar ministar? Ma za mene je svaki dobar koji čini dobro za branitelje. Svaki je dobar. Sve najbolje. Ako je čovjek to zaslužio, ako je bio u ratu, a i drugi mjerodavni su svi bili za to, ja mislim da će biti dobar. Za mene je bio Milijan Brkić broj jedan, a za ovo drugo neću govoriti ništa. Super! Ratnik je, borac je, dobrovoljac. Ne može biti bolji nego što je. Teško naći pravog branitelja.
jer ih ima puno onih koji su se zavukli u podbranitelje. Ovo sigurno nije slučaj. Međutim, ima ih puno koji ne pripada u braniteljima, a deklariraju se i pozivaju se na branitelje. Ne mislim ništa, ne sviđa mi se totalno. A ko je po vam onda izbor? Neki pravi? Nijedan ne valja. Čujte, ja sam navija za Brkića, kada sad... On je sam to tio i daje ostavku, a... Zapravo nisam tio kandidirati, a drag mi je Ivar, novi. Uglavnom branitelj i moje čovjek, Hrvat. Dodajmo i da je predsjednik Saborskog odbora za ratne veterane Miodrag Demo izjavio kako još nije dobio prijedlog imenovanja Tome Medveda novim ministrom hrvatskih branitelja, a očekuje se da će prijedlog u proceduri biti tijekom dana, te najavljuje da će čim prijedlog stigne sazvati odbor kako bi branitelji što prije dobili svog ministra. Gostujući na konferenciji Poslovna klima u Hrvatskoj, prilika ili izazov, u organizaciji Hrvatske gospodarske komore predsjednik vlade Tihomir Orešković danas je najavio kako će hrvatske poduzetnike osloboditi nepotrebne regulacije, srezati parafiskalne namete za 330 milijuna kuna te da će do kraja godine srediti zemljišne knjige. Predsjednik hrvatske vlade Tihomir Orešković, evo kao što možete vidjeti, bio je na sastanku u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Važna pitanja su izložena, a to je kako i na koji način poslovati, odnosno bolje poslovati u Hrvatskoj. Hrvatska gospodarska komora, odnosno njeni djelatnici, potrudili su se Oreškoviću prezentirati u programskom smislu što bi trebala raditi hrvatska vlada i kako i na koji način bi trebala pojednostavniti poslovanje u Hrvatskoj. Mi znamo da smo i po konkurentnosti, a i po investicijama na vrlo niskom nivou, stoga treba nešto hitno poduzeti kako bi se strane investicije povećale u Hrvatsku i konačno pokrenulo gospodarstvo i stvorila nova radna mjesta. Imamo vrijedne ljude, imamo, svi se slažemo, ogromne potencijale, samo je sve to trebalo i treba uvezati, staviti u isti kolosijek i pokušati staviti u funkciju. Potrebno je uistinu prekinuti dugogodišnju krizu upravljanja, dugogodišnju praksu pogrešnih gospodarskih politika i praksu jednosmjerne komunikacije. Jedno od njih od naših prioriteta je smanjivanje nepotrebne regulacije. Cilj je u 2016. godini značajno olakšati zakonodavni okvir koji utječe na poslovanje poduzeća, taj red tape. To ćemo učiniti boljim korištenjem alata za uklanjanje procedura koje već postoje, ali i boljem pripremnom novim propisama. Orešković je najavio kako vlada planira ove godine poduzetnicima smanjiti parafiskalne namete i to neporezna opterećenja tvrtkama u visini od 0,1% BDP-a, odnosno 330 milijuna kuna. Što se reforme pravosuđa tiče, u ovoj godini naglasak će biti na izmjenama propisa kojima je cilj usklađivanje sudske prakse, oslobađanje sudaca van sudske djelatnosti, kao i uvođenje objedinjenog informatičkog sustava katastra i zemljišnih knjiga. Ministar znanosti Predrag Šustar prokomentirao je i transfer proračunskih stavki u korist podrške prijevoza srednjoškolaca. Mene raduje da konačno smo išli na razumijevanje, ali opet je jasna poruka. Ukoliko mi do iduće školske godine ništa ne napravimo po modelu koji će biti pravedniji, koji će biti uređeniji i bolji za sve naše korisnike, onda opet ništa nismo napravili. Isto tako, jasna je poruka, posebno je to uključeno u vaše pitanje, da nije dovoljno samo alocirati sredstva na regionalnu i lokalnu samoupravu, kontrola tih sredstava mora biti jasna kako novac iz proračuna ne bi otišao na one stavke koje zapravo na kraju štete i samoj državi, a ono ponajviše obiteljima i krajnjim korisnicama, to su učenici. Hrvatska gospodarska komora ovim sastankom, odnosno ovom konferencijom, pokazala je kako vodi računa o tome kako i na koji način pokrenuti gospodarstvo i preuzela je na sebi inicijativu da pomogne svojim sugestijama hrvatskoj vladi i hrvatskom premijeru kako bi se što prije pokrenulo hrvatsko gospodarstvo. Ispred zgrade Hrvatske gospodarske komore za vijesti televizije Jadran. U tijeku su radovi na izgradnji vanjskih vezova u splitskoj trajektnoj luci vrijedni 24 milijuna kuna.
Kad se na tim vezovima očekuju prvi brodovi, pokušala je saznati Nevena Pleština. Povećan broj putnika i vozila proteklih godina stvorio je potrebu za proširenjem splitske trajektne luke, odnosno gradnjom vanjskih vezova. Upravo na ovom mjestu već bi se ove sezone ovdje trebali vezati pored malih, srednji i veliki kruzeri. Evo priloga. Kruzer dug 220 metara Viking Star sa 1500 putnika uplovio je u splitsku trajektnu luku i označio početak još jedne kruzing sezone u gradu pod Marjanom. Ove se godine očekuje gotovo 300 brodova na kružnim putovanjima, koji bi već od ovoga ljeta trebali pristajati na vanjske vezove gradske luke. Prva faza je pri kraju, znači negdje za mjesec, mjesec i pol dana ćemo biti gotovi sa građevinskim radovima i onda narednih mjesec, dva bi trebali dobiti uporabnu dozvolu. Tako da za ovu sezonu bi vez broj 1, prvi vez, prva faza bi trebala biti gotova. To su vezovi na vanjskoj strani lukobrana, u okviru kojega se rade dva nova veza, rampe dvije, totalna rekonstrukcija glave utvrdice lukobrana, postojećeg, dakle našeg veza 25 sa svetionikom, dakle koji je simbol grada i luke, granični prijelaz, prometno rješenje, asfaltiranje tih površina pripadajućih koji se nadovezuju na same vanjske vezove. Znači jedna potpuna rekonstrukcija čitave postojeće lučke podgradnje. S obzirom da se ove godine očekuje da će kroz luku proći preko 5 milijuna putnika i preko 700 tisuća vozila, dovršetak ovih radova za sve njih donijet će kvalitetu u ponudi, sigurnost putnika i brodova. Rasteretit će se dosadašnji vezovi za domaći linijski promet, a moći će pristati brodovi dugi i 300 metara. Za svo ovo vrijeme radova na prvoj fazi kontinuirano se radi i na drugoj fazi. Ako se sjećate, mi smo započeli radove ljeto 2014. Dakle, to je točno to. Dakle, dvije godine je projekt treba biti okončan i mi smo radili ljeto 2014. i 2015. I normalno je funkcionirala luka. Dakle, radit će se na drugoj fazi paralelno, kao što se i sad radi na njoj. I očekujemo, dakle, negdje do rujan, listopada bi trebala biti i druga faza gotova. Dakle, cijeli projekt. Svakom novom gostu kao i svakom novom kruzeru Splićani se vesele. Za njih to znači dodatnu zaradu. Ne postoje precizni podaci koliko Split zaradi na međunarodnom kruzingu, no prema istraživanjima svaki ploveći gost u Splitu u prosjeku potroši 71 euro. Ako tu brojku pomnožimo s 270 tisuća gostiju koji su prošle godine posjetili naš grad, dolazimo do izravne zarade od gotovo 20 milijuna eura. U ovoj godini u Splitskoj lučkoj upravi očekuju preko 300 tisuća gostiju koji će doploviti plovećim hotelima. Blaževski ističe kako se Split ne treba bojati da će ga kruzing gosti zagušiti kao Dubrovnik. Split nema ni prostorno ograničenje kao Dubrovnik. Znači, drugačija je destinacija. Nama jedan bitan postotak gostiju, kao što i danas možete svjedočiti, ide na lokacije van grada Splita. Zato jer imamo fenomenalne lokacije, dakle od Trogira, Slapove Krke, Klis, naša Zagora, rafting na Cetini. Dakle, ima nekoliko točaka koje vrlo rado naši gosti posjećuju i tako smo i prepoznati kao destinacija. Evo, jučer smo dobili obavijest da smo dobili nagradu, jednu prestižnu nagradu kao jedna od najboljih luka što se tiče samog osjećaja, samog posjeta. Do početka turističke sezone bazen Splitske gradske luke čeka i potpuno novo prometno rješenje na obali Kneza Domagoja 1 i 2, odnosno na gatu Svetog Petra, sve kako bi se dodatno povećala sigurnost putnika. Split je proteklih godina iz tranzitnog grada prerastao u pravu turističku destinaciju. Njegove ljepote prepozna iz godine u godinu sve više i više turista. A kada uskoro bude gotovo i pristanište za kruzere, Split bi mogao postati prava turistička meka. No za to ćemo se morati još malo strpjeti. Za vijesti televizije Jadran, Nevena Pleština. Na parkingu ispred zgrade Splitsko-dalmatinske županije župan Zlatko Ževrnja upriličio je primopredaju 8 vozila hitne medicinske pomoći Zavodu za hitnu medicinsku pomoć Splitsko-dalmatinske županije. Ukupna vrijednost vozila s PDV-om iznosi nešto manje od 4 milijuna i 200 tisuća kuna. Splitsko-dalmatinska županija zemljopisno je najveća u Republici Hrvatskoj, obiluje raznolikošću od otoka preko planina do velikih gradova. Upravo zato je važno da vozila hitne medicinske pomoći stignu u svaki kraj županije u okviru zlatnog sata. Od ukupno 120 vozila koliko broji vozni park hitne pomoći, Splitsko-dalmatinska županija je financirala čak 100 vozila. Od ovih 8 vozila 3 će ići
u Split, jedno vozilo će ići u Trogir, jedno će ići u Sinj, jedno će ići u Imotski, jedno će ići u Vrgorac, a jedno vozilo će biti za interhospitalne, posebno opremljeno za interhospitalne hitne prijevoze između KBC Split i zagrebačkih kliničkih bolničkih centara, jer bolesnici koji traže neku specifičniju, specijalniju skrb, često se puta prevoze i onda s njima ide medicinska ekipa koja ima, mora imati sve što im treba na raspolaganju. U protekloj godini hitna medicinska pomoć je intervenirala čak 25.000 puta. Prije godinu i pol dana u Šestanovcu je otvoren mobilni tim hitne medicinske pomoći koji je zaživio u punoj funkciji. Svi rezultati koji se prate ukazuju da je Splitsko-dalmatinski zavod za hitnu medicinu u rangu evropskih standarda. To je jako važno za žitelje koji ovdje žive. Ne bi bilo bez pomoći s županije, to moram priznati. A kada gledam Šestanovac, za koji ste pitali, Šestanovac je u punoj funkciji. S ljudima kojima sam razgovarala, koji tamo rade, su vrlo zadovoljni. Razgovarala sam sa 4 osobe koje poznam iz Šestanovca, kažu da su se super preporodili, da su jako s time zadovoljni i toga ne bi bilo da tamo nije ulagana lokalna uprava i samouprava. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja istaknuo je kako će nova vozila doprinijeti boljoj kvaliteti rada hitne medicinske pomoći, a financijski dio nabave vozila županija je izdvojila iz svojih decentraliziranih sredstava. Ovo je jedan lijepi trenutak za Splitsko-dalmatinsku županiju i za županijsku ustanovu, odnosno Zavod za hitnu medicinu. Imamo 8 novih vozila vrijednosti 4 milijuna i 160 tisuća kuna koji će doprinijeti još boljoj kvaliteti, znači, rada naše županijske ustanove. Ova vozila će biti raspoređena ovdje na području grada Splita i bliže okolice. Jedno vozilo će biti raspoređeno u grad Sinj, jedno u grad Vrgorac, Vrliku, Makarsku. Evo, na taj način, znači, pokriti gotovo cijelo područje Splitsko-dalmatinske županije. Hrvatski zavod za hitnu medicinu predložio je nadležnom ministarstvu kao i Splitsko-dalmatinskoj županiji da u Trilju bude još 5 liječnika iz sustava hitne medicine, što će mnogo pomoći stanovnicima cetinskog kraja. Gradonačelnik Ivo Baldasar najavio je kako bi grad Split kupio HVIDRA-u za 5 milijuna kuna, te da bi na taj način grad putem trgovačkog društva radio na upravljanju i održavanju javnih parkirališta pod naplatom, te da bi se bavio komunalnim uslugama premještanja i blokiranja nepropisno zaustavljenih i parkiranih motornih vozila na javnim površinama. O tome će se odlučivati na sjednici gradskog vijeća koja je zakazana za sljedeći tjedan, a ukoliko do toga dođe, Braniteljsko-poljoprivredna zadruga Domaćin ostaće bez parkinga kojim trenutno upravlja. Braniteljsko-poljoprivredna zadruga Domaćin nakon 17 godina traženja prije nešto više od godinu dana od grada Splita dobila je koncesiju za upravljanje parkingom u ulici Ljudevita Posavskog u centru Splita. U dogovoru sa kazanjem za gospodinom Baldasarom mi smo dobili na upravljanje središnji parking na Ljudevita Posavskog. Lijevo od nas je Lavčević, desno od nas je HEP. Jedan dio je ulice, onaj, još uvijek divlje parkiralište i jedina stvar što je u tome svemu dobra, mi smo dobili vrući kumpir, ali smo napravili jedno uredno parkiralište gdje su građani koji sami tu blizu stoje, su vrlo zadovoljni, plaćaju samo 105 kuna sa PDV-om. Gradonačelnik Ivo Baldasar jučer je najavio da bi grad Split kupio HVIDRA-u za 5 milijuna kuna ako se složi većina gradskih vijećnika. Taj iznos isplaćivao bi se na rate u 5 godina, s tim da bi 30% uplatili u tekućoj godini. Prodavatelj i kupac sklopili bi ugovori prijenosu poslovnih udjela, a kupljeno trgovačko društvo bi postalo komunalno trgovačko društvo za pružanje komunalnih usluga upravljanja i održavanja javnih parkirališta pod naplatom, kao i komunalnih usluga premještanja i blokiranja nepropisno zaustavljenih i parkiranih motornih vozila na javnim površinama. S takvim objedinjenim komunalnim uslugama trgovačko društvo HVIDRA bi se nazvalo Split Parking. Dio tog novog društva bilo bi i parkiralište u ulici Ljudevita Posavskog, koje je pod koncesijom Braniteljske poljoprivredne zadruge Domaćin do rujna ove godine. Ukoliko Split Parking zaživi, prema planovima Domaćin bi trebao ostati bez koncesije.
Da li će doći do neproduženja ili produženja, to je zaista nebitno, to je stvar dogovora. Branitelj za probijena zadruga domaćin stoji na stanovništu da u gradu, da se u gradu Splitu bi se trebali plaćati parking mjesta minimalno ili skoro ništa. Ali znate šta, na taj način se ne može dohodovno djelovati. Znači ne može se ne možeš ni napraviti ni takozvani održivi razvoj. Zašto? Zato što jednostavno to sve košta. Ali branitelj za probijena zadruga domaćin je spreman ući u pregovore sa svima i preuzeti jedan dio odgovornosti upravljanja parkiralištima u gradu Splitu. Ja za to energije i volje imam, a mislim da i moji prijatelji branitelji također. O svemu će ipak odlučiti sljedeći tjedan gradski vijećnici grada Splita na sjednici gradskog vijeća. Najprije će odlučivati o objedinjavanju pružanja komunalnih usluga upravljanja javnim parkiralištima na području grada Splita, a odmah potom i o kupnji i prijenosu poslovnih udjela trgovačkog društva HVIDRA Split. Krenula je obnova zgrade Kaštelanske gradske uprave. Prvi put od izgradnje krajem 80. godina prošlog stoljeća, u što će se utrošiti nešto više od 2 milijuna kuna. Radovi bi trebali biti gotovi do jeseni ove godine. Vlaga u prostorima gdje svakodnevno dolaze građani uskoro će biti prošlost. Krenula je sanacija cjelokupne zgrade i to najprije na sjevernom dijelu. Riječ je o izmjeni krova, fasade, stolarija i prozora. Investicija je vrijedna nešto više od 2 milijuna kuna. I od toga smo iskoristili 40% poticaja Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Jedan od glavnih razloga zbog kojih zapravo idemo u rekonstrukciju zgrade je taj što zgrada, reklo bi se u narodu, pušta na sve strane. Znači, tko god je od građana došao u prostorije gradske uprave kad je kiša, kad puše jugo, vidio je da su sići na sve strane i da jednostavno vlaži stepenište, krov, uništava se parket i cjelokupna zgrada. Novak ističe kako su gradski čelnici bili prisiljeni na ovaj potez s obzirom na postojeće stanje. Svakako nije zanemariv dio energetske učinkovitosti, pa će se obnovom zgrade smanjiti računi za potrošnju električne energije, što znači uštede, no poteškoća u funkcioniranju gradske uprave tijekom izvođenja radova neće biti. Neće ništa, to neće biti problem, zato što smo dogovorili sa izvođačima da se u jedan dan odmah pojedine prostorije, pojedini uredi mijenjaju, kako skine prozor, tako da ga i stavi, tako da mi ćemo to izorganizirati da ljudi, građani naši to ne osjete. Pa to je sa stvar, ovisno od danu i vremenu, naravno gdje vrijeme bude dopuštalo, da će se tako raditi. Biće dana kad bude kiša da se jednostavno neće moći s vanjske strane izvoditi radovi, tako da svakako ćemo rokove nastojati ispoštivati. Tako će Kaštelanska gradska uprava do rujna zablistati u novom sjaju. U Solinu sutra počinje drugi međunarodni kongres povijesnih gradova na kojem sudjeluje preko 150 sudionika iz Hrvatske, Francuske, Velike Britanije i Srbije. Kongres povijesnih gradova je prvi takav projekt u Hrvatskoj pod geslom Meet, Share and Build koji ima za cilj potaknuti susrete čelnih ljudi u turizmu i arheologiji povijesnih gradova. Razmjene iskustava u pogledu promocije kako na domaćem tako i na međunarodnom turističkom tržištu kao i razvoja novih turističkih proizvoda. Ideju sam dobila upravo prije 3 godine razmišljajući o potencijalu Salone, našem najvećem arheološkom parku u Hrvatskoj, koji nije dovoljno istražen, nije dovoljno valoriziran na turističkoj karti Hrvatske svijeta. Stoga sam smatrala da je upravo i cilj okupiti sve stručnjake iz tog turističke arheološke struke, čuti njihova razmišljenja i na kraju imati našu Salonu još bolju, još prepoznatljiviju, još bolje valoriziranu. Ovaj drugi po redu kongres kroz 3 će dana obuhvatiti razdoblje od prapovijesti do srednjeg vijeka s naglaskom na antiku. Tako će nam se predstaviti u kontekstu prapovijesti Muzej krapinskih neandertalaca, Međunarodni centar za prapovijesne lokalitete Francuske, antički grad Nin, Biminacijum, Arheološki park iz Srbije. Također ćemo čuti prezentaciju Hadrianovog zida sveučilišta Newcastle, sveučilište Oxford će nam opet biti dragi gost sa prezentacijom Londona kroz srednji vijek. Čuti ćemo primjere dobre prakse na temu destinacijskog menadžmenta turističke zajednice grada Dubrovnika, znamo koliko su oni uspješni u destinacijskom menadžmentu. Također ćemo čuti zanimljiva predavanja Arheološkog muzeja u Splitu na temu Salone, Arheološkog također Filozofskog fakulteta Splitu i Zagreb na temu tih povijesnih gradova i kulturno-turističkih itinerera.
operatera kao i predstavnika turističke agencije. Biti će tu zanimljiva panel diskusija na temu uloge marketinga, oblikovanju, interpretacije i promocije kulturno-arheoloških turističkih proizvoda. Solin je, ističe gradonačelnik Boban, s obzirom na arheološki lokalitet Salonu, savršen izbor za domaćina ovakve manifestacije. Arheološki turizam možemo i trebamo više nuditi gostima, smatra Boban. To je kompleksnije pitanje u odnosu na bilo kakvu drugu vrstu turizma iz razloga što treba implementirati sve ono što se na područjima pojedinih gradova nalazi u sferi arheologije, u sferi povijesti, a prethodne i radnje odraditi, u infrastrukturnom smislu prethodne radnje odraditi i naravno konzervatorskom smislu te radnje odraditi. Najbolji primjer je kulturno-informativni centar koji se gradi na prostoru Salone. Gotovo više financijskih sredstava treba izdvojiti za doći na nultu poziciju početka gradnje kulturno-informativnog centra za arheologiju, za konzervatorske radove, nego za sami projekt. Ok, to je projekt koji smo mi dobili iz europskih fondova sredstva i kojeg ćemo dovršiti do, ja se iskreno nadam, do 1. rujna. Na trodnevnom kongresu koji počinje sutra u Solinu sudjelovat će preko 150 sudionika iz Francuske, Velike Britanije, Srbije i Hrvatske. Hrvatska udruga Benedikt obilježila je svoju 5. obljetnicu postojanja i djelovanja te održala svečanu skupštinu udruge u dvorani Nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. Na sjednici su sudjelovali brojni uzvanici koji su podržali daljnji rad ove udruge. Hrvatska udruga Benedikt osnovana je u ožujku 2011. godine u trenutku kada je Hrvatska bila pred pragom ulaska u Europsku uniju. I upravo naziv po Svetom Benediktu je zapravo uzet iz razloga što je u tom trenutku na pragu ulaska u Europsku uniju bilo bitno očuvati one kršćanske vrijednosti na kojima počiva hrvatska domovina i hrvatski narod, ali isto tako u tom trenutku je bilo jako bitno očuvati domoljubne i rodoljubne vrijednosti u našoj domovini, pogotovo očuvati istinu o najnovijoj hrvatskoj povijesti, odnosno o Domovinskom ratu koji je tih dana i tih trenutaka bio puno kritiziran i bio je meta od strane i Haškog suda i međunarodne zajednice. Hrvatska udruga Benedikt u posljednjih 5 godina svog postojanja i djelovanja nametnula se u gradu Splitu, ali i u Splitsko-dalmatinskoj županiji kao vodeća kulturno-društvena udruga i do sada je organizirala više od 250 različitih događanja. Posebno je važno istaknuti tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju i hrvatski aktivistički festival Vidik Fest. Uz te teme koje se tiču duhovnosti, hrvatske povijesti, pogotovo povijesti vezane uz Domovinski rat, Hrvatska udruga Benedikt nametnula se i otvorila je brojna aktualna društvena pitanja i probleme, bilo ona koja se tiču splitske razine, bilo ona pitanja i probleme koji se tiču šire društvene zajednice. Popović dodaje da imaju plan rada i za buduće razdoblje u djelovanju udruge. Veliki naglasak ćemo između ostaloga stavljati na otvaranju progovaranju o aktualnim društvenim problemima i pitanjima, a isto tako uvijek ćemo nuditi konkretna rješenja za iste. Naravno da unutar Hrvatske udruge Benedikt svi ovaj dan, ovu 5. godišnicu gledamo s ponosom i puni zadovoljstva, jer ovo što je postigla naša udruga u ovom 5-godišnjem djelovanju je velika stvar i možemo reći da je bez ikakve tehničke, financijske i druge podrške zapravo većina ovoga što smo odradili napravljena i na ponos je našeg grada i naše domovine i tako ćemo ustrajati u buduće o našem radu. 5. obljetnici udruge prisustvovao je i Tomislav Đonlić, privremeni pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti Splitsko-dalmatinske županije, koji je istaknuo da sa zadovoljstvom prisustvuje događanjima aktivnih udruga na području županije. Jedna od takvih udruga je Hrvatska udruga Benedikt, koja zapravo svojom društvenom aktivnošću podiže i nacionalnu svijest, čuva i radi na očuvanju baštine, kulturne, nacionalne baštine, domoljublju. Dakle, to je jedan vrlo, vrlo vrijedan aktivizam kakav treba pozdraviti i zapravo na primjeren način popratiti. Stoga se trudimo i ovakvim događanjima i nazočnošću uveličati ovo događanje. Dakle, u 5 godina Hrvatska udruga Benedikt postigla je vrlo, vrlo zapažen rezultat na promicanju nacionalne, kulturne i svekolike baštine na području Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita, u čemu evo doista iskreno čestitamo. Nadamo se da će očuvati taj elan i da će zapravo sa jednim velikim žarom nastaviti svoj rad na tom području i dalje. Ovom prigodom predstavljena je i knjiga koja donosi pregled cjelokupnog djelovanja udruge od njenog osnutka,
Knjigu su predstavili dr. Vide Popović, predsjednik udruge, don Mladen Parlov, glavni urednik knjige i član savjetodavnog vijeća HUB-a, te Silvana Dragun, voditeljica Odbora za kulturne aktivnosti Hrvatske udruge Benedikt. Nazočno u ime branitelja pozdravio je i umirovljeni bojnik Ivica Bubić, predsjednik udruge veterana 6. domobranske pukovnije, koji je ispraćen velikim pljeskom nakon što je izrazio zadovoljstvo u ostvarivanju suradnje sa Benediktom. Na samom kraju svim zaslužnima koji su pridonijeli u osnivanju, radu i djelovanju udruge, Vide Popović uručio je zahvalnice. Poštovani gledatelji, prisjetimo se važnih tema dana. Tomo Medved kandidat je za ministra branitelja kojeg će predsjednik Vlade Republike Hrvatske predložiti Hrvatskom saboru. Orešković najavio kako će srezati parafiskalne namete za 330 milijuna kuna. U tijeku su radovi na izgradnji vanjskih vezova u splitskoj trajektnoj luci. Župan Zlatko Ževrnja upriličio primopredaju 8 vozila hitne medicinske pomoći Županijskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć. I to bi bilo sve za danas u vijestima Televizije Jadran. Poštovani gledatelji, ostanite uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!